Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Višnjice službeno su uručeni ključevi novog vatrogasnog vozila, što mu ga je prošle godine darovao grad Lepoglava. Lepoglavski gradonačelnik i saborski zastupnik Marijan Škvarić ključeve 485.000 kuna vrijednog srednjeg navalnog vozila marke Ford Transit predao je zapovjedniku DVD-a Višnjica Stjepanu Križancu na svečanosti održanoj u Višnjici na blagdan Svetog Ivana Krstitelja. Svečanost je započela misnim slavljem u Višnjičkoj župnoj crkvi Pohođenja Blažene Djevice Marije, koju su uz višnjičke vatrogasce nazočili kolege iz dobrovoljnih vatrogasnih društava Lepoglave i Kamenice, te cirkulana iz Starog trga pri Ložu iz susjedne Republike Slovenije. Po završetku mise postrojene vatrogasce i okupljene mještane Višnjice na središnjem Višnjičkom trgu prvi je pozdravio predsjednik DVD-a Višnjica Dušan Prašnički. Do sada nismo imali prilike dobiti neko novo vatrogasno vozilo. Dobivali smo uvijek ono što se netko želio riješiti, pa smo tako bili suočeni sa problemom zbrinjavanja starih vozila. Evo, konačno, prošle naše jubilarne 60. godine, grad Lepoglava na čelu sa gradonačelnikom prepoznaje potrebu da je DVD-u Višnjica potrebno jedno novo vatrogasno vozilo, te se krenulo u sve radnje kako bi se to navalno vozilo i Višnjici dodijelilo. To je prilikom gradonačelniku i saborskom zastupniku Marijanu Škvariću uručena zahvalnica za uložen trud i angažman pri nabavci ovog vozila. Ovo vozilo neka posluži za pomoć, spas svim ljudima kojima je to potrebno. Također, ono što je i rečeno, kao vatrogastvo, dobrovoljno vatrogasno društvo, zaštita ljudi i njihove imovine, a posebno želim da blagoslov ovog vozila i štiti vas, poštovani vatrogasci. Vaše dragovoljstvo, vaš angažman ničim se ne može platiti, ničim se ne može nadoknaditi. I one sve investicije koje smo i uvidjeli da treba napraviti, što smo zaista i odmah našom odlukom to je napravili, ali ono što mogu reći prema vama, poštovani vatrogasci, jedno veliko ljudsko hvala, to je ono što zaista vam možemo doprinijeti za vaš angažman, za vaš pomoć prije svega prema ljudima. Primajući ključeve novog vatrogasnog vozila, zapovjednik društva Stjepan Križanec u ime višnjičkih vatrogasaca obećaje da će se svi članovi društva brinuti o vozilu i koristiti ga na pomoć ljudima u nevolji. Novo vozilo višnjičkih vatrogasaca potom je blagoslovio domaći župnik, velečasni Dragutin Šimek, nakon čega su vatrogasci, njihovi gosti i mještani Višnjice, družeći se, proslavili ovaj značajan dan za Višnjicu.